savjetnik predlagao... Predsjednik je pozvao na usuglašavanje. Pisano, javno, otvoreno, sve na stolu. Premijer ne želi, premijer se ne želi usuglašavati. Predsjednik Republike je pozvao na usuglašavanje, premijer to ne želi. U Ustavu nema ni Medveda, ni Lozančića, ni Banožića. Predsjednik Republike je pozvao, predsjednik vlade je odbio. To je sukus svega toga. A funkcioniranje države, sigurnosno-obavještajnog aparata, je u pitanju jer netko na njega želi staviti stranačku šapu. 2000. smo tome rekli ne. I u to vrijeme mislim da se nitko od nas ne želi vraćati. Dobro, što vam potvrditi da premijer ne govori istinu kada kaže da je gospodin Lozančić... Premijer je dobio poziv od predsjednika Republike da dođe na usuglašavanje. Premijer je dobio poziv od predsjednika Republike na usuglašavanje. U tom trenutku je njegova odluka ići na to ili ne ići. Plenkovićeva je ne ići i blokirati sustav. Toliko je jednostavno. Mislite da premijer ne govori istinu ili da je dr. Lozančić samo inicijativno poslao tako da je krivo? Predsjednik Republike je osoba koja je ovlaštena pozvati predsjednika vlade na usuglašavanje. Uopće me ne zanimaju niti Lozančić, niti Banožić, niti Medved.